I meni, ne da mi je cilj, nego mi je želja da napravimo takvu školu, postoje škole, jako dobre škole u Hrvatskoj, ali mi je želja da napravimo takvu školu koja će reproducirati i koja će davati šansu ne onim najboljima. Onaj najbolji, on će se uvijek izdići. On će uvijek otići na višu razinu. Ali mi da napravimo takvu školu iz koje kad ti izlaziš van, to je kao da izlaziš sa PMF-a ili iz, ne znam, da nekog ne uvredim, neki faks, ali PMF mi je najbliži tome, jer je on nekakav kao u Hrvatskoj vrh, jel tako? Da. Znači, da kad ti iz te škole, da ne može doći igrač bilo gdje da otiđe, a da nema one elemente koje on mora imati. Od ponašanja, od discipline, od elementarne tehnike, od obučenosti taktičke, znači to da naša škola napravi. Za to